Mislim, rekli ste da neće niko odprosivati, ali je nemoguće ne postavljati upravo pitanje kako je stanje Hrvatske protuzračne obrane. U onom stanju, koliko se u nju ulaže, dakle, cijela istočna evropska protuzračna obrana je u skromnom stanju sa iznimkom možda Poljske. Prema tom takvim stanju mi ovisimo o svojim zapadnim saveznicima, baš zapadnim. Dok ne dobijemo 12 francuskih zrakoplova, koji će biti potpuno beskorisni ukoliko ne ulažimo, neka druga sredstva. Dakle, da, to nije zadovoljavajuća razina, o tome sam govorio mjesecima. Je tako? Inače, taj zapisnik riječa za obranu još uvijek nije usuglašen. Nema. A mi govorimo o sjednici Vijeća za nacionalnu sigurnost, a prije nekoliko mjeseci je bila sjednica Vijeća za obranu, koju sam inicirao, inzistirao, ugurao vladu u to, nema zapisnika. Jer sam tražio da njemu stoji formulacija da stanje nije zadovoljavajuće, ništa više od toga, samo to. To nekome nije odgovaralo. Da, nije zadovoljavajuće, za sada nismo platili visoku cijenu, mogli smo. Ajmo nešto naučiti s toga. Ali, kažem, i u najboljim okolnostima, ovo je takva izvanredna nepredviđena situacija da stvarno morate u velikom mjeri ovisiti o partnerima, susjedima, članicama NATO-a, koje nam nisu nesklone u tom smislu i očito se kod njih dogodila nekakva organizacijska proceduralna situacija, da je to prošlo potpuno nezapaženo. Uz današnju tehniku i sustave, čudno.